Badnje veče, praznik koji predstavlja uvod u obeležavanje najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, u Paraćinu je proslavljeno večernjom službom u Crkvi Svete Trojice. Sveštenstvo Paraćinske crkve služilo je molitvu u prisustvu velikog broja vernika koji su uglavnom došli porodično. Nakon litije oko hrama Svete Trojice usledilo je tradicionalno loženje badnjaka. Spaljivanje badnjaka usred zime, doba kada priroda prividno umire, nije čin uništenja, već nagoveštaj ponovnog rađenja sveta koji najavljuje duše svetih predaka koje ujutru u liku položajnika posećuje dom i pozdravljaju potomke.